Iskren pozdrav, poštovani prijatelji. Radost mi je što danas možemo opet nastaviti proučavati Bibliju. Točnije Ivanovo evanđelje. Biblija je knjiga koja ne samo što čovjeku daje mogućnost da se bolje educira. Biblija je knjiga koja čovjeka vodi u jednom novom svijetu. U svijetu gdje Bog ljudima daje mogućnost da ga upoznaju kao oca, kao tvorca, kao najboljeg prijatelja. Biblija je knjiga koja čini od čovjeka da čovjek bude stvorenje na zemlji onakvo kakvo ga je Bog zamislio. Mnogi ljudi danas govore, kaže da Biblija ne govori istinu. Ali ja sam vidio kako ta knjiga mijenja lažove u poštene ljude, pijanice u odgovorne roditelje. Vidio sam kako ta knjiga čini od ono što je staro, novo. Vidio sam kako ta knjiga ne samo da mijenja čovjeka, nego u društvu u kojem ona je bila temelj da se stvaraju zakoni, tada to društvo bolje funkcionira. Dragi prijatelji, ako imate svoje Biblije, otvorite ih danas sa mnom u prvom poglavlju Ivanovog evanđelja i mi čitamo u tom evanđelju sve ono što Ivan kao pisac htio je prenijeti svojim čitateljima. Čitamo priču o tome kako Ivan Krstitelj je svedočio i govorio je o dolasku onoga koji će otkupiti svakog čovjeka. Zato pogledajte što piše u 29. retku Ivanovog evanđelja, prvoga poglavlja, kaže: sutradan vidje on Isusa gdje dolazi njemu. Tada reče: evo jaganjca Božjega koji oduzima grijehe svijeta. Ovo je onaj za kogo sam rekao: za mnom dolazi čovjek koji je preda mnom, jer je bio prije mene. Ivan kaže da je vidio Isusa kako dolazi kod njega i rekao je: ovo je jaganjac Božji koji oduzima grijehe ovoga svijeta. U Starome zavjetu čitamo kako je Abraham jednoga dana uzeo svoga sina i htio ga je prinijeti kao žrtvu, jer Bog je tražio od Abrahama da ga prinese. Tada njegov sin, kada je išao sa Abrahamom, pita sin svoga oca, kaže: oče, imamo drva, nož je ovdje, a gdje je janje? Abraham kaže: Bog će se pobrinuti. Kroz cijeli Novi zavjet proteže se to pitanje: a gdje je janje Božje? Ali sa druge strane, Bog je kroz svoje proroke objavljivao i govorio i rekao je: Bog će se pobrinuti. Božja briga je uvijek tu na mjestu, na pravo mjesto. Ali ono što je interesantno, Ivan Krstitelj propoveda, govori, i on ne stvara zajednicu u kome će on biti glavni, nego Ivan Krstitelj upućuje ljude na Boga, na Krista. Pogledajte što čine građani neba. Pogledajte što je ono što Bog stvara od one i kakve karaktere Bog stvara od one koji su spremni ući u njegovu službu. Vrlo je bitno znati ovo, dragi prijatelji, da Bog čini sve novo. Ali kada stvara sve novo, to znači da sebičnost nestaje, a sebičnost nama je danas najveći neprijatelj čovječanstva, zato što mi se spremamo prevariti drugoga iz sebičnih razloga. Spremni smo jednostavno graditi svijet u kome će samo nama biti dobro, a zaboravljamo na drugoga. Mi da budemo na prvo mjesto, a ovdje u ovom biblijskom tekstu mi čitamo. Kaže: Ivan Krstitelj je govorio: nisam ja važan, važan je Krist.
Apostol Pavao kaže na jednom mjestu, kaže, oni koji zaista vjeruju u Krista, oni nisu ljudi koji zagovaraju da im se svi trebaju podložiti, pokloniti, njima služiti, nego one koji vjeruje u Boga, i po tome možete prepoznati da li čovjek vjeruje iskreno u Boga. Ako kod čovjeka gledaš sebičnost, bježi od tog čovjeka, jer on je vuk u ovčoj koži. Ivan Krstitelj kaže, evo janjeta Božjega koji oduzima grijehe svijeta. Ne znam da li ste čitali u Starome zavjetu, još u prvih nekoliko poglavlja Biblije, mi čitamo u knjizi Postanka, kaže, Abel je prinio janje kao žrtvu. Sa druge strane, čitamo u knjigu Izlaska, kako nam je dano gdje se prinosi janje za cijelu porodicu, kada je izraelski narod trebao izaći iz egipatskog ropstva, kada je Bog govorio ljudima da ih vodi u obećenu zemlju. Biblija nam kaže da je Mojsije dao naredbu, jer mu je Bog objavio, da će janje biti prinešeno za svaku porodicu, jedno janje za cijelu porodicu, i kada anđeo smrti bude ušao u kuću, tada će se poštediti ta porodica gdje se prinijelo to janje kao žrtvu paljenicu. U hramu mi vidimo kako su se mnoga janjad klala i ubijala, i sve je to bilo jer u Starom zavjetu Bog će prinijeti janje ne za jednog čovjeka samo, ne za jednu porodicu, ne za jednog naroda, nego janje za cijeli ovaj svijet. Najveći rat koji se odvijao na zemlji je dobijan kada je janje Božje bilo dano na križu Golgote. Tada se najveći rat dobio. Mnogi ljudi danas misle da ratovi se dobijaju tada kada moćni ratuju. Ratovi se dobijaju samo tada kada Bog ratuje za čovjeka ili za određenog naroda. Čitao sam kroz povijesti da su ratovi bili dobijani kada narodi nisu imali oružje, ali na njihova strana je bila pravda, a Bog je uvijek bio spreman stati na stranu pravde. Ivan Krstitelj govori u pustinji i propoveda, kaže, evo janje Božje. To janje Božje će stati na stranu pravde. I tada rad gospodnji postaje dobitnički rad za čovjeka koji je spreman vjerovati da otkupljenje dolazi kroz janjeta gospodnjeg. Kaže, ovo je janje Božje, ovo je onaj za koga vam rekao, za mnom dolazi čovjek koji je prije mene bio. Ja ga nisam poznavao, ali se on objavi u Izraelu. Došao sam krstiti vodom. Dalje kaže Ivan, kaže, ja svedočim. Vidio sam duha gdje silazi s neba kao golub i lebdi nad njim, jer ga nisam poznavao. Ali onaj koji me je poslao krstiti vodom reče mi, na koga vidiš da silazi duh i nad njim lebdi, to je onaj koji krsti Duhom Svetim. Ja sam to vidio i zato svedočim, ovo je Sin Boži. Mnogi ljudi danas govori, kaže, otkud znaš da je Isus Krist Bog? Pa pogledajte, Ivan Krstitelj je jedan svjedok u kome Ivan Krstitelj kaže, ja svedočim, on je Sin Boži. A ovo je Ivanovo evanđelje napisano s ciljem da nam može Ivan objaviti da taj Isus nije samo netko ko je bio obično stvorenje, nego da je on Bog u tijelo koje je koračio na zemlji. Danas postoji jedna velika prevara, a prevara je u tome da će netko kucnut na vaša vrata i reći će vam, znate gospodine, evo vam ovu knjižicu, i ja vam želim reći da Isus nije Bog, nego je da on anđeo, da je on Božje stvorenje. Ali cijela Biblija
Zašto je Biblija napisana? Zašto je Novi Zavjet napisan? Je zbog toga što Biblija nam otkriva da Isus je bio Bog u tijelo. Možda će neko reći, pa kako Bog može imati sin? Pa kako može Bog biti ovdje, a molit se opet Bogu? Jer se Isus molio Ocu. Pogledajte, mnoge stvari mi danas ne shvaćamo. I to zemaljske stvari. Ali kada dođe do božanske stvari, ono što možemo shvatiti je to da je Bog dao objavu koji je put spasenja. I nedvosmisleno je dano da je Isus Bog, jer on na zemlji je opraštao grijehe. On je onaj u kome je Filip rekao, u kome Filip je pitao Isusa, pokaži nam Oca, a Isus kaže, toliko vremena sam s vama, zar niste me vidjeli? On je onaj u kome u prvom poglavlju Ivanovog evanđelja kaže nam se da je u početku bila riječ i riječ je bila kod Boga i riječ je bila Bog i ona je tijelom postala. Ali neko će reći, ovo nije dobar prevod, vjerujte mi. Prevod kršćanske sadašnjosti je dobar prevod. I ako vam netko kaže da to nije dobro prevedeno, znajte da taj koristi prevod i to prevod koji su neki prevodili, a uopće nisu poznavali starogrčki niti hebrejski jezik. Nego ljudi danas žele da budu manipulirani. I zato ljudi danas su povodljivi. Kada je riječ o Kristu, spremni su vjerovati o njemu sve i svašta i ne vjerovati onoj pravoj istini. A to je istina da Bog je došao u tijelo na ovoj zemlji da otkupi čovjeka i kaže, evo janjeta Božjega. Ajde malo da razgovaramo kakva je priroda janjeta. Janje je smireno, mirno. Janje je čisto. Janje blešti ljepotom. Najveći rad koji se ikada vodio na zemlji, vodio se na Golgoti. Kada je Krist umirao na Golgoti, nisu bili tamo prisutni samo ljudi, niti samo vojnici. Ja vjerujem da cijeli demonski svijet i sotonski svijet je bio prisutan kada je Krist kao janje Božje umirao na tom križu, kaže, evo janjeta Božjega koji oduzima grijehe sveta. Lav, judin koji postaje janje, kralj koji postaje sluga, pravednik koji zbog tebe i zbog mene postaje nepravedan. Nepravedan u smislu što je uzeo naše grijehe na sebe. Moji prijatelji, živimo u svijetu kojega želimo napraviti da bude savršen, a ponašamo se poput vukove, poput hijene, ponašamo se poput zverove, a onaj što je blag, smiren, ne ga gazimo. Proglašavamo ga nesposobnim i kažemo, ovaj čovjek je poput janje, poput ovca, ništa ne zna. Ali mislim da se Bog smije, ali često puta i plače, jer narod koji govori da je njegov u propast odlazi kada pokušava mentalno, intelektualno graditi sebe i tako obrazovati svoju porodicu, a karakter mu je poput vuka. Želiš bolju budućnost? Tada moraš upoznati Krista poput janje gospodnje. I ne samo to, trebaš i nešto drugo upoznati. Trebaš upoznati da si grešnik i da tvoja narav može biti promijenjena i da dobiješ narav janjeta. Ovo je onaj za koga ja vam rekoh, on će krstiti Duhom Svetim. Isus
kada postane stvarnost nekog ljudskog života, taj čovjek prima snagu, silu sa visine, sa neba. Evo janjeta Božjega. Janje koje kršteva Duhom Svetim. Ivan je ovdje vrlo interesantan kada kaže, ja ga nisam poznavao, ali onaj koji me je poslao krstiti vodom, rekao mi je, na koga vidiš da silazi Duh Gospodnji, a mi znamo što se dogodilo. Ivan ga je krstio, a Isus u tom trenutku, dok je bio kršten, mogao je jasno obznaniti da Duh Božji je sišao na njim. Ivan je to vidio. Pogledajte, Ivan je propovedao u pustinji. Narod je došao, ali najvažnije, Isus je došao. Tamo gdje se propoveda riječ Gospodnja, Isus je uvijek prisutan. Da li znaš da je Isus prisutan i sada ovdje dok slušaš ovu biblijsku poduku i biblijsko propovedanje? U tvojoj sobi, što god prolaziš, koliko god se osjećaš mizeran ili koliko god se osjećaš da si bahat i da možeš sve učiniti svojim rukama, sve prolazi, sve propada. Taj kriz koji je sada tu pored tebe želi ti reći da ga trebaš upoznati i da ti dobiješ narav janjeta u svome životu. Kaže, ja nisam poznavao Krista, ali vidio sam gdje Duh silazi na njim. Čuo je glas, ovo je sin moj ljubljeni koji mi je po volji. Dragi prijatelji, postoji razlike živjeti životom religioznosti i živjeti životom ispunjen Kristovim duhom. A Krist ispunjava svojim duhom tada kada si spreman prihvatiti njega kao svoga spasitelja i svoga gospodara. Ali kada ga prihvatiš kao svoga gospodara, tada se nešto događa u tvome životu, tada on tebe ispunjava svojim duhom i ti dobiješ njegovu narav. Narav janjeta. Mnogi ljudi danas kažu, joj, ubiću ovoga, ubiću onoga. To je dokaz da duh janjeta nije prisutan u tom čovjeku. Ali ćeš reći, pa čekaj, ja već godinama vjerujem u Boga. Dragi moji prijatelju, hajmo biti danas iskreni. Što Biblija govori onima koji vjeruju? Pa Biblija govori da i Sotona vjeruje u Boga i gleda ga. Nije dovoljno samo vjerovati. Dovoljno je vjerovati, ali i prihvatiti sve njegove naredbe i dopustiti da Krist uđe sa svojim duhom u tvojem životu i kada on uđe u tvome životu, tada narav starog čovjeka se gasi i budi se nova narav. Ne znam da li ste zadnji put gledali emisiju u kome onaj gospodin ili brat u gospoda koji je ratovao u Vijetnamu, rekao je kada je postao kršćanin, glas mu se promijenio. Ne samo navike, nego kaže i ton razgovora mu se promenio. Zašto? Jer ono što Bog učini da je novo, to zaista postaje novo. Staro prolazi, novo nastaje. Zašto Bog daje svoga duha? Kaže da će Krist dati svoga duha. Zašto su učenici primili na dan Pentekost Duha Božjega? Primili su ga da postanu svedoci. Zaista, kada vidim kako netko propoveda na televiziji ili u nekoj crkvi i gdje radi spektakl, Bog nije dao svoga duha da se radi show. Bog je dao svoga duha da čovjek može biti konstruktivno, smjerodavno i mjerodavno poveden u jedan novi život. A ne, kaže, joj, ovaj kada se moli, ljudi padaju.
Zašto ljudi padaju? Da bi se moglo reći, pogledaj ovaj koliko je moćan propovednik. Ne, Duh Sveti je dan da budemo svjedoci za Gospoda Isusa Krista. I onaj koji ga prima i onaj koji je doživio susret s njim, da može dobiti narav janjeta. Nemojte zaboraviti da Duh Sveti je prisutan danas na zemlji. Mnogi ljudi danas mnogo znaju dobro glumiti da oni u svojoj službi djeluju uz pomoć Duha Svetoga. I ovo ću reći, ja i ti možemo odglumiti darove Duha Svetoga, ali ne možemo odglumiti njegove plodove. Ja i ti možemo odglumiti sve i svašta, ali narav janjeta, narav i plod Duha Svetoga, Isus nije rekao po darovima ćete ih prepoznati, Isus je rekao po plodove ćete ih prepoznati. Kada te netko provocira, kako reagiraš? Da li ćeš reći zavrnući ti glavu ili ćeš reći oči oprosti mu, ne zna što čini? Što je Krist učinio? Kako se ponaša janje? Pa zamislite što se dogodilo u Bibliji kada su Krista provocirali prije nego što su ga odveli na križu, kada je Juda došao i poljubio ga je, kada su ga sudili Ana i Kajafa, veliki svećenici, kada su lažno donosili lažne svedoke, kada su ga vojnici pljuvali, kada ga je Pilat ponižavao, kada su ga putem Via Dolorose pljuvali i kamšikovali, kada su ga na križu prikovali, što je on činio? Janje Božje, rekao je, oči oprosti im, ne znaju što čine. A što su činili religiozni ljudi? Oni s velikim kapama, sa štapom u ruci, sa zlatnim prstenima, u lijepoj odori, sa nežnim mekanim rukama. Što su oni činili? Došli su i dok je janje Božje umiralo na križu, oni su pametovali i govorili su, ako si ti Krist, siđi s križa da te vidimo. Nastavili su s provokacijama. Ovo je razlika kako možete prepoznati da li je netko religiozni ili je netko janje Božje ili je neko sluga gospodnji ispunjen njegovim duhom. Po plodovima, kaže Isus. Ivan kaže, on će dati duha u svatko tijelo i po plodovima ćete prepoznati. Čitajte nadalje. Dragi prijatelji, kaže, sutradan je opet stajao Ivan s dvojicom svojih učenika. Kad je vidio Isusa gdje prolazi, reče, evo jaganca Božjega. Opet on vidi svoje učenike pored sebe. Ivan imao svoje učenike i Ivan upućuje svoje učenike na Krista. Znate što? Ako vidiš da neki svećenik, neki propovednik, neki čovjek želi jednostavno propovedati s ciljem da ga ljudi slede, tada to nije gospodnji propovednik. Ja ne propovedam da ti mene možeš slediti, ja sam grešnik poput tebe. Ja propovedam da možeš upoznati Krista i kažem, ja nisam najbolji, nego mogu reći, mogu te uputiti da upoznaš najboljega, a to je onaj koji je na Golgoti stajao i umirao zbog tebe. Trećega dana je uskrsnuo i dolazi opet suditi živima i mrtvima. Njega trebaš upoznati i tada ti ćeš postati njegov svećenik, njegov sluga. U tebi će on staviti svoga duha. Ivan je znao da to što on kršteva nije sad da kaže, Ja sam sam došao u pustinji. Pogledaj Isuse, idi ti sam za sebe stvori svoju zajednicu. Ovi si ovdje za mene. Ne, Ivan je znao da jedini koji zaslužuje imati svoju zajednicu, to je Gospod Isus Krist. Jer on može dati Duha Svetoga.
kaže, evo jaganjca Božjega. Čim su ga oba učenika čula da tako govori, pođoše za Isusom, Isus se obazre. Kaže Biblija. I vidje ih gdje idu za njim. Tada ih upita, što vi tražite? Oni mu odgovoriše, rabi, to jest učitelju, gdje stanuješ? On im odgovori, dođite i vidite. Otiđoše s njim i vidješe gdje boravi i ostadoše kod njega onaj dan. Bilo je to oko 10 ure. Pogledajte, vrlo interesantno sada. Učenici dolaze kod Isusa, Isus i gleda i kaže, što tražite? Ja vjerujem da su ovi učenici malo zbunili, pa su ga pitali odma, jer napad je najbolja odbrana, kažu, pa učitelju, gdje stanuješ? A Isus ne kaže na ulici ovo i onoj, nego Isus kaže, dođite sa mnom i vidite gdje stanuje. Jedno drugo izvješće iz Biblije kaže, kada su ga pitali, gdje stanuješ, Isus im je rekao, ptice imaju legla, zmije, ptice imaju gnezda, lisice imaju legla, ali sin čovječi nema gdje da nasloni svoju glavu. Isus na ovoj zemlji se nije mogao pohvaliti s velikom kućom, s velikim trgovačkim lancem. Isus se je mogao pohvaliti s lancima koje je bio vezan, ali to su bili tvoji lanci i moji lanci. Da se mi danas možemo hvaliti da smo mi kršćanski narod i da mi imamo trgovačke lance, ali njegove lance su bile da se tvoje i moje lance razruše i da možemo dobiti spasenje. Isus se nije mogao pohvaliti s bankovnim računima. Isus se nije mogao pohvaliti sa novim Ferrarim. Isus se mogao pohvaliti s time što je bio janje gospodnje, koje će uzeti grijehe ovoga svijeta i koje će trećega dana uskrsnuti. A prorok Izaja kaže da su ga odveli na klanje poput janja i nije otvorio svoja usta, kao što ovce i janje ne otvaraju usta pred onime koje strižu. Prorok Izaja kaže da je bio toliko izranjen, toliko su ga tukli, da nije više njegovo lice ličilo na lice čovjeka. Pogledajte, neko se malo poreže na lice i lice mu otekne, a kažu da su mu stavili trnovu krunu na glavi, da su ga tukli, da su komadi mesa padali, da su mu se nutarnji organi gledali. I on je sve to podnosio zbog tebe i mene. A što smo mi danas napravili za njega? Što mi danas činimo s time što se nazivamo njegovom djecom? Mala nas nepravda iritira. Neko nas malo zgazne na žulj, eksplodiramo. Govorimo da smo njegovi, a plodovi su nam sotonski. Govorimo da imamo njegovog duha, a s druge strane, narav janjeta nije prisutna, nego narav vuka, ljudoždera. Dragi moj prijatelju, život na ovoj zemlji završava vrlo brzo i to tvoj i moj život. Nemoj misliti da će samo život od tvog susjeda završiti, nego tvoj i moj život završava na ovoj zemlji i to sigurno, budemo sigurni. Biblija kaže, tko god se rodio na ovoj zemlji, čeka ga kraj. Čovjeku je dano da se rodi, a nakon toga dolazi kraj, smrt. Ali i susret s Bogom. Ovi učenici su krenuli sa Isusom i kaže da je jedan od dvojice bio onaj
koji se zvao Andrija. Kaže, jedan od dvojice koji na Ivanovu riječ pođoše za Isusom, bio je Andrija, brat Šimuna Petra. Andrija. Onaj Andrija koji je pozvao svoga brata Petra. Njega se baš ne spominje u Bibliji, Petar se puno više spominje. Ovaj najprije nađe svoga brata Šimuna i reče mu, nađo smo Mesiju, to je pomazanika, i dovede ga k Isusu. Isus pogleda na njega i reče, ti si Šimun, Jonin sin, ti će se zvati Kefa. U sjeni je uvijek bio Andrija, ali u kraljevstvu gospodnjem nije važno tko će biti prvi, važno je tko će biti zadnji, jer Biblija kaže da onaj koji je sluga, taj ostvaruje volju gospodnju, a Andrija je doveo svoga brata i kroz cijelo vrijeme je bio sluga. Biblija nam kaže da je Andrija doveo i što? Doveo onog malog djeteta kod Isusa sa ručkom. I to dijete je dalo Isusu taj ručak. Andrija nije rekao, sad moram ja biti važan, ja sam ga našao. Nije, Andrija bio sluga. Ali što mi danas činimo? Zašto svijet u kome živimo? Pretvaramo ga u svijet gospodara, a sluge se preziraju zbog toga što ovaj svijet propada, dragi prijatelju. Zbog toga što ovaj svijet ne zna što čini. Ljudi u ovom svijetu su poput obične lutalice, neznalice. Ljudi u ovom svijetu su bahati, ponosni. Kucamo se u grudima, pišemo kolumne, dajemo savjete, a nismo spremni sebe podložiti da savjet gospodnji bude onaj gdje će naš karakter biti karakter janjeta, blagosti, ljubavi i gdje će ljudi po plodovima prepoznati da smo njegovi. Kaže, dođi i vidi što je radi. Želiš upoznati Krista? Upoznaj ga. On je onaj koji te može promeniti. Želim da upravo sada, ako netko od vas nema Biblije, slobodno možete nazvati ovaj broj. I možete dobiti besplatno Novi Zavjet. I Duh Gospodnji će vas promeniti. Želim da upoznaš i da možete vidjeti jednu osobu. Sada molio bih da režije puste kako je jedna osoba iz Japana. Pogledajte, Bog vodi svoju djecu sebi na sve kontinente. Bog ne spašava samo čovjeka iz jedne nacije, iz svih nacija i naroda. Ali pogledajte ovu djevojku iz Japana kako je upoznala Krista nakon što je imala dva moždana udara. Zato režija, molim vas, pustite prilog koji smo pripremili. Growing up in Japan as a child, it's very intense and it's hard to just enjoy being a kid. It's a lot about success and a lot of teenagers, I think they're just stressed out because, you know, there's so much pressure that they have to be successful. And it's just like, you know, those success are just measured by one exam. And if you don't make it, it's like your life is over. I came to New York to pursue an interior design degree, and I was so filled with ambition. I wanted to be the best interior designer in New York. I was competitive. I didn't want to get too close to my friends because, you know, you're competing with others, so you can't really relax or put your guard down. That's how I felt in school, so I didn't really have any friend that I can really relax with and just enjoy time with. Probably deep inside, I felt lonely. I miss my family. But I think
The bottom line was that I just wanted to be like a good person. I wanted to feel good about myself, that, you know, will be accepted by people. Well, I suffered a brain hemorrhage while I was in college, and I was unconscious for 2 days, and I was in ICU. And when I woke up, I didn't have any damage to my body or function. And it just hit me that God loved me so much. And because of that, He will send Jesus on the cross for me. My best friend, she's a Japanese Christian, and she started attending Brooklyn Tabernacle way before me and started giving me all the choir CDs. And for a long, long time, Brooklyn Tabernacle Choir CD was the only gospel music that I had. But I listened to it over and over and over, and I loved them. The words, they so minister, and it just encourages. There's always some song that ministers to you at that season of your life. You can find this one song that fits right in your heart, that this is my song for this season. Decisions must be made, and now I have a choice. I need your wisdom, Lord. I need to hear. I started attending Brooklyn Tabernacle, and when I saw that God is love sign in the stage, I felt like that's what I need to know. That's what I want to experience about God, that He loves me, that He's unconditional love. God started ministering my heart, and the desire started growing in my heart that I want to worship Him, I want to sing for Him. So I decided to go for the audition for the choir. Singing in the choir, your hearts are binded together to worship Him. And it's like a beautiful experience. While I was in the choir, I had the second hemorrhage happen right when we were ministering, and I was carried in to the emergency room. Well, my friend come and just minister to me. She will stay over at my house for a couple of nights. People will cook for me, buy groceries for me. They just took care of everything for me. As a Japanese, we don't want to trouble people. So even though we're in a trouble, we don't ask people for help. And all those things, it just make you feel so grateful that God, thank you for the body of Christ. Thank you for this family. Because I have no family in the United States. And it's just like, wow. There's people surrounding me that loves me and cares for me. My dad, who thought in the beginning that I'm getting involved in cult,
and he was so hostile about my faith. But then now he's saying that you can find that kind of loving community in Japan, that kind of friendship who cares for you. You will be safer to stay in New York. Don't come back. He changed a lot. This song, I Need You Once Again, is just a heart's cry that, Lord, I messed up. I need you. Lead me, guide me, show me, touch me, you know. Like, please change me. I need you so much. I will sing my heart out. That's what I do. I want to let God know, I want to let Jesus know that I mean every word I sing. Da li ti trebaš Isusa? Je pitanje koje danas postavljam ja tebi, ali sa druge strane ja trebam Isusa. Dragi prijatelji, što Biblija govori? Biblija kaže, gdje je janje? A Ivan Krstitelj kaže, evo janje da Božjega. Kada primiš njegovoga duha, postaješ čovjek u kome se gledaju plodovi duha, blagost, smirenost, krotost, sve ono što janje ima u svojoj naravi. I život je lijep kada je Bog u životu prisutan čovjeku. Želiš pozvati Krista u svome životu? On želi ući i dati svoga duha jer kaže da će on krstiti. Tada molim te, pogni svoju glavu i reci Isusu, Isuse, upravo sada, priznajem da sam grešnik. Oprosti moje grijehe. Uđi u moje srce. Želim biti tvoje dijete. Pomozi mi, Gospode, jer bez tebe više ne mogu. Sve te to molim, nebeski Oče. U imenu Isusa Krista. Amen. Dragi prijatelji, možete moliti doma. Možete čitati Bibliju sami. Postavljajte dobra pitanja, jer Biblija ima dobre odgovore. Svaka nedjelja u 19 sati u hotelu Waldinger na Županinskoj ulici u Osijeku proučavamo Sveto pismo. Ako ste nekada u blizini i možete doći da zajedno proučavamo i ohrabriti jedne druge, tada dobrodošli. Nešto ja mogu naučiti od vas, jer Biblija kaže da kada se dvoje i troje sastanu, on je prisutan. Tako da svaka nedjelja u 19 sati u hotelu Waldinger, dobrodošli. Svaka subota u 19 sati u Belom manastiru isto tako proučavamo Sveto pismo u zgradi u centru grada, u dvorani Ljepotice. Ako ste iz tog kraja, trebate molitvu, razgovor, ohrabriti jedne druge, poučiti, tada mi smo otvoreni da zajedno proučavamo Sveto pismo. Proučavamo Sveto pismo i u Vukovaru,
svaka nedelja u 17 sati na Borovskoj cesti ili 12 redarstvenika u Borovom naselju. Dragi prijatelji, nema ljepšega nego kada ljudi različitih naroda, nacija, boje kože mogu zajedno služiti Bogu. Jer to je poput jedan buket gdje različitost nam daje ljepotu. S ovime smo došli do kraja našeg današnjeg biblijskog programa, ali Bog je uvijek s nama gdje god mi bili. Zato neka Bog bude s vama i vidimo se opet. Doviđenja.